U okviru projekta Socijalni dan 2017, koji realizuje Asocijacija srednjoškolaca BiH, općina Visoko je na jedan dan uposlila 5 srednjoškolaca sa područja općine Visoko. Učenici iz gimnazije Visoko i mješovite srednje škole Hazim Šabanović, ukupno njih 17, na jedan dan su školske klupe zamijenili radnim mjestima u preduzećima na području Visokog. U općini Visoko su raspoređeni po nadležnim službama gdje su se upoznali s radom općinske administracije. Zadovoljstvo nam je bilo da učenike možemo upoznati sa načinom organizacije općine, sa službama koje funkcionišu u općini i njihovim radom. Učenici su radili po službama, pokušali smo da im prikažemo ono što je najvažnije, da ih poznamo sa načinom, prijemom zahtjeva, radom sa strankama. Također mi je drago da su mogli prisustvovati i otvaranju sajma kožarstva koji je organizovan od strane općine Visoko. Čak su neki učenici koji su radili u preslužbi bili u prilici da prate obuku službe za spašavanje na vodi i pod vodom koja je organizovana pri službi civilne zaštite. To je znači jedan fin dan i za učenike i za nas, i na kraju kad smo sumirali ovaj dan, ono što smo mogli zaključiti da je dan prošao jako uspješno i čestitati učesnicima na uspješnom realizovanom ovom projektu. Ja sam Halilović Tarik, imam 17 godina i pohađam 3. razred gimnazije Visoko, prirodno izborno područje. Današnjim projektom Socijalni dan 2017. godine lokalni tim Visoko je pokušao zamijeniti i zamijenio školske klupe sa nekim radnim mjestom. U sklopu današnjeg projekta 5 članova lokalnog tima ASUBiH Visoko je zamijenilo svoje školske klupe sa radom u općini. Bili smo raspoređeni na par službi gdje smo imali određena zaduženja. Neki od nas su išli na sajam, neki su išli na buke i raznorazne lokacije po općini Visoko. Uglavnom, upoznati smo sa radom općine Visoko i njenih djelatnika. Shvatili smo da to nije tako lagan posao i da nije tako jednostavno zaraditi dnevnicu, što u stvari jeste cilj ovog projekta. Ja sam Emrah Jamaković, 3. razred gimnazije, matematički smjer, također član ASUBiH. Danas smo također naučili smo način na koji možemo aplicirati ideje našoj općini, da se ona želi zalagati za nas, omladinu, i da želi sa nama graditi ljepšu i bolju općinu Visoko. Cilj projekta Socijalni dan je, između ostalog, da učenici stvore vlastitu percepciju o radu te uspostave kontakte s potencijalnim poslodavcima.